Ok ljudi, ovaj video neće biti baš previše editiran, to jest uređen, editovan, kako god vi hoćete to da ja vama kažem. Svi ste možda primijetili da nisam snimao preko tjedan dana, možda čak i više. Niti sam streamao, niti išta, najavio sam da će biti skoro svaki dan stream, svaki dan možda čak i video, ovo ono. Sve trebalo ići po planu kako sam i planirao. Međutim, imao sam nažalost smrtni slučaj u obitelji gdje mi je djed preminuo. I jednostavno nisam bio u stanju izbacivati videe, jednostavno nije mi bilo do ničeg. Danas, prije tjedan dana je on preminuo. Možda čak i to previše kratko vrijeme da bi svejedno počeo snimat. Pošto još uvijek se osjeća nekako glupo da bi krenuo snimat, ali jednostavno život ide dalje, šta drugo za reći. Uglavnom, šta želim reći, a to je da se vraćam aktivnom snimanju, aktivnom streamanju. Streamanju već danas, znači danas u 21 sat, znači ovaj video će izaći vama u 7 sati na večer, znači petak. Koji je datum uopće? Čekaj, koji datum? Znači ljudi, danas 18.1.2019. godine u 21 sat novi live stream, a s videima, sa smiješnim videima, sa kamerom i sa mnom, a ne sa Minecraftom. Kreće od nedelje u 19 sati novi video. Biće Minecrafta na kanalu, ovom kanalu, iz razloga što već vam je taj razlog poznat. Hoću si zaraditi za neki novi dio opreme i to svi morate razumjeti da je to onak prirodno, da ako sam ja uspio na nekoj igrici, ako sam već prije mogao zarađivati, mogu ću i sad još veće možda čak pare, ali o tome neki drugi put, ne želim o tome sad ovdje trenutno pričati. Uglavnom skupljam pare za neki novi dio opreme i to sve. Da odgovorim na pitanje, jer dosta pitanja sam bio dobivao u inbox, u DM, na Instagramu i svugdje, na Discordu i sve od vas. To pitanje je kao zašto ti ne želiš prijeći na drugi kanal, zašto ne želiš otvoriti drugi kanal, tamo ćeš uspjeti, ovaj ti je kanal zašto propo, nemaš preglede, nemaš ovo. Ja sam ovaj kanal krenuo nakon što sam izgubio isto jednu osobu u životu. To sam bio pričao dosta puta po streamovima i sve, ne želim to ponovno pričati, ne želim se prisjećati nekih stvari koje su se desile u prošlosti, jer je to prošlost. Ja sam ovaj kanal krenuo od tad, od kad sam izgubio voljenu osobu. Znači te osobe više nema, ne postoji, nikad je više neću vidjeti u životu. Moj odgovor na to pitanje je zašto želim preći na drugi kanal, a to je zato što od ovog kanala ne želim odustat. Iz razloga što ovaj kanal sam jednostavno posvetio kao jednu veliku uspomenu svom djedu i baki, jer jednostavno njih više nema, nažalost. To je bilo to za ovaj video, vidimo se u sljedećem, a to je to. Pozdrav.